Zdravo, zdravo, dragi moj, Veliki pozdrav. U Tursku je u veliku toku druga sezona serije Manet fatalna ljubav, ali dok gledaoci kraj malih ekrana uživaju u novim zapletima, koje su osmislili scenaristi, glumci je kako se Šuška ne idu baš nasmijani na posao i naraduju se svakodnevnom snimanju. To se naročito odnosi na silu Turkogu i Halila Ibrahima Džejhana, koji su kako se priča ponovo na ratnoj nosi Otkriveno je da su se nedavno posveđali, i to tokom snimanja, sceni sa Beratom, Ruzgarom, Ozkanom, koji glumi malog Jusufa. Malo je reći da se čitav set tresao od njihove dreki. U sceni je Seher i jaman trebalo da se i zbog Jusufa, i to pred njim. Snimanje i krenulo sve je bilo u redu, a onda se ispostavilo da je ono što je izgledalo kao svađa između izmišljenih likova, zapravo privatna rasprava glumaca a je počeo da prebacuje sili zbog načina na koji glumi, ističući da mu se ne sviđa kako se ponaša u sceni. Dok mu je ona odbrusila da bi nekad mogao da izađe iz kože jamana Kirimlija i shvati da se svijet ne vrti oko njega. Skrenula mu je pažnju da Sir ima svog redatelja, te da ako već hoće da mu otme posao, slobodno može da razgovara s produkcijom. Mali Berat nije znao šta ga je snašlo. Gledao je času silu, času halila. A onda promucao da ništa od toga što su rekli ne piše u scenariju. I da on jednostavno ne zna što treba da kaže. To dijete uvijek nekako bude kolateralna šteta u obračunima Sile i Halila. Uglavnom snimanje je zaustavljeno dok se glavni junaci nisu izduvali. Nastavljeno je nakon 2-3 sata i to pod tenzijom. Situacija se nije vratila u normalu. Sile i Halil komuniciraju samo kada se kamere uključi a na setu vlada negativna energija. Nadamo se da će se ova situacija popraviti. Sila i Halil su i ranije bili kao pas i mačka. Sukobljavali su se zbog zaradi, mada je korijen njihovog sukoba navodno emotivni prirodi. Pričalo se da je Halil pokušavao da zavede silu, te je ona baš, kada je poklekla, saznala da se on viđa sa drugom ženom. To ju je slomilo i do danas nije uspjela da mu oprosti tu izdaju. A odnos im se nikad nije popravio. Kako kaže narodna izreka? Gdje ima laži, ima istini. Gdje ima dima, ima i vatri. Bilo kako bilo, dragi moji, nama ostaje samo da ispratimo naredne epizode. Veliki pozdrav!